Može, dakle, nakon evo, sastanka svih oporbenih klubova, zajednički stav je da moramo tražiti, odnosno tražimo hitno sazivanje Vijeća nacionalne sigurnosti. Tražimo od premijera Plenkovića da izvijesti evo, sve parlamentarne stranke o rezultatima svojih razgovora u Briselu i zajednički stav svih klubova, dakle ujedinjene oporbe o tome da Hrvatska mora raditi na tome i mora podići svoje kapacitete za prihvat izbjeglica i za pružanje sve humanitarne pomoći civilnom stanovništvu Ukrajine. Dakle, evo, to je ujedinjeni stav cijele oporbe, očekujemo evo, premijera Plenkovića da se obrati svima, da dođe ovdje u parlament i da izvijesti sve parlamentarne stranke o tome kakvi su rezultati razgovora u Briselu. Evo, kratko. A kakav je stav u vojnoj pomoći? Molim? Nismo o vojnoj pomoći razgovarali, kažem, bili smo ujedinjeni oko toga da zaista sada u ovom trenutku treba se fokusirati na humanitarnu pomoć, dati podršku stanovništvu i građanima Ukrajine i svim ugroženim civilima i raditi na tome da osiguramo kapacitete i u Hrvatskoj za eventualni prihvat izbjeglica. To je naš stav. Kao stranke? Kao stranke isto tako za sad.